I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Sentiment na tržištu digitalne imovine je neutralan i investitori su oprezni uoči sutrašnje odluke federalnih rezervi o visini kamatnih stopa. Opći je konsenzus već neko vrijeme da će do rezanja doći, pa se otvara pitanje je li taj najvjerojatniji minimalni rez od 0,25% već uračunat u cijene ili će ipak dovesti do skoka kriptovaluta. A mi vas danas između ostaloga donosimo. Bitcoin sa cijenom od oko $115.000 čeka odluku Feda. Vraća se institucionalni interes. BTC ETF-ovi bilježe 6, a Ethereumovi 5 dana uzastopnih priljeva. Iz Fidelity-a predviđaju da bi do 2032. preko 8,3 milijuna bitcoina ili 42% ponude moglo postati nelikvidno, odnosno nestati s tržišta ako se održe trenutni trendovi akumulacije. Nije Bitcoin jedini. Sve više korporacija želi altove u svojim trezorima. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. I tako bi Jerome Powell i ekipa iz Feda sutra, dakle u srijedu, trebali smanjiti kamatne stope po prvi puta nakon kraja prošle godine. Istina, inflacija ostaje problem, no fokus središnje banke očito se pomaknuo prema podršci američkom tržištu rada, koje pokazuje sve veće znakove slabosti. Velika većina tržišnih aktera, njih čak 96%, očekuje rez od 0,25%, a na stolu je još, iako gotovo potpuno bez izgleda, sniženje za 50 baznih bodova ili 0,5%. I dok dobar dio analitičara očekuje da bi ciklus smanjenja stopa mogao produžiti i ojačati bull run, s obzirom da se spekulira da će ovo biti tek početak, u posljednje su se vrijeme pojavila predviđanja da je rez od 0,25% već uračunat u cijene, ali i da bi moglo doći do sell the news eventa potaknutog manipulacijom velikih igrača. Vidjet ćemo kako će se sutradan odigrati, ali dugoročno ne bi trebalo biti sumnje da ako i dođe do korekcije, šire bikovsko tržište ostaje netaknuto. I to iako neki vjeruju da je trenutni all-time high Bitcoina iznad $124.000 bio i vrh ovog bull runa. Treba reći kako se spominje mogući zaron čak i prema području od 92K, a s obzirom da se ta razina poklapa s nepopunjenim CME gapom, koji često djeluje kao magnet u korekcijskim dijelovima ciklusa. Ako dođe do ovog dubljeg povlačenja, tržišno bi raspoloženje moglo privremeno oslabiti oporavak, ali do oporavka će doći bez obzira na dubinu korekcije. No prije će biti da do tog negativnog scenarija neće ni doći, da će prevladati optimizam. Jer ovo će očekivano rezanje kamata gotovo sigurno slijediti kvantitativno popuštanje, ako ne prije, a ono nakon odlaska Jeroma Powella, kojem mandat na čelu Feda završava sljedeće godine. I ne treba uopće sumnjati da će predsjednik SAD-a naći način na tu upražnjenu poziciju instalirati svog čovjeka. A onda kreće ludilo u kojem monetarnu politiku dobrim dijelom kroji Bijela kuća i to vjerojatno po principu reži kamate, tiskaj pare. Što bi to značilo ili što će to značiti za Sjedinjene Države, za dug i inflaciju u dugom roku, teško je uopće i pretpostaviti, ali za digitalnu imovinu bi u kratkom i srednjem roku moglo biti snažan stimulans. No, o tom potom. U kontekstu te igre prijestolja u Fedu treba reći i da je američki senat u ponedjeljak sa 48 glasova za i 47 protiv potvrdio imenovanje Stevena Mirena, koje je izbor prvog čovjeka Bijele kuće, u upravni odbor federalnih rezervi. Imenovanje dolazi nakon neuspjelog pokušaja eliminiranja članice upravnog odbora federalnih rezervi Lise Cook. A osim odluke o kamatama, s nestrpljenjem se čeka i govor Jeroma Powella, koji bi mogao naznačiti hoće li se ići u daljnje u agresivnije rezanje stopa. No Powellovo se izlaganje obično svede na izjavu da će nova smanjenja kamata ovisiti o podacima koji će dolaziti, prvenstveno onima o inflaciji i stanju na tržištu rada. Svejedno, ti njegovi govori znaju izazvati dodatnu volatilnost. I dok se čeka da se raspetlja ta makro priča godine,
Još jedan razlog zašto ne bi trebalo doći do bilo kakve značajnije korekcije jest obnovljeno povjerenje u spot ETF-ove, i one Bitcoina i one Ethereuma. BTC-ovi su tako zabilježili sada već 6 dana uzastopnih priljeva. Samo tijekom prošlog tjedna s tržišta su skinuli oko 2,3 milijarde dolara vrijedan Bitcoin ili 9 puta više komada no što su rudari u isto vrijeme iskopali. Tu govorimo samo o kupnji ETF-ova, bez one korporativnog segmenta. I tu onda uvijek dođe do onog narativa o nesrazmjeru ponude i potražnje i posljedično utjecaju na cijenu. A upravo korporativni segment bi, prema analitičarima globalnog dila za upravljanje imovinom Fidelity-a, mogao snažno utjecati na značajno smanjenje ponude BTC-a. Iz Fidelity-a tako predviđaju da bi preko 8,3 milijuna bitcoina ili 42% ponude moglo postati nelikvidno, odnosno nestati s tržišta. Fidelity je identificirao dvije skupine koje dosljedno zaključavaju BTC. Dugoročne vlasnike koji nisu premjestili svoj bitcoin najmanje 7 godina i na burzama kotirane tvrtke koje drže preko 1000 BTC-ova svaka. Njih je trenutno više od 100 i drže gotovo milijun BTC-ova ili oko 4,6% ponude. Iako naravno smanjena ponuda likvidnih sredstava obično pojačava pritisak na rast cijene, druga je strana medalje pitanje o koncentraciji vlasništva i rizicima ako kitovi odluče prodavati. A spomenimo i da je najveći poznati kit, Strategy Michaela Saylora, i ovaj tjedan, 7. zaredom, objavio da je podebljao svoj BTC trezor, ovaj puta sa 525 komada. A kao sponzora današnje emisije predstavljamo vam Bitcoin Hyper, projekt koji se još uvijek nalazi u fazi predprodaje svog tokena i koji se predstavlja kao BTC Layer 2 rješenje koje otključava brz, jeftin i moćan Bitcoin. No prije svega treba reći da ovo nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, već jednostavno reklama. Dakle, iako je Bitcoin kralj kriptovaluta, njegove su boljke poznate. Provedba transakcija može trajati dugo, a naknade mogu biti skupe, pogotovo kada je mreža opterećena. Dodatno, Bitcoin nije dizajniran za implementaciju pametnih ugovora, pa onda ni decentraliziranih aplikacija na svoj blockchain. Bitcoin Hyper trebao bi biti odgovor na sve ove minuse. S Hyperom možete slati i primati BTC gotovo trenutno i uz vrlo niske naknade. Također, omogućuje korisnicima sudjelovanje u decentraliziranim financijama, izradu aplikacija koje se pokreću izravno na mreži, te naravno staking. Staking trenutno donosi 70% godišnjeg prinosa. Naravno, ovaj će se broj smanjivati kako se bude pridruživao sve veći broj korisnika. Hyper koristi Solaninu tehnologiju, a cijeli je proces opisan ovdje. Ukratko, korisnik položi BTC na adresu koju prati Hyperov most. Nakon što je transakcija potvrđena, jednaka količina Bitcoina stvara se na Hyperovoj Layer 2 mreži. I tada ovaj de facto wrapped ili ti zamotani BTC možete koristiti za sve DeFi operacije. Naravno i obrnuti postupak, dakle vraćanje Bitcoina na izvorni blockchain, glatko je i sigurno, poručuje iz tima koji stoji iza projekta. Izvorni token Hyper mreže, nazvan također Hyper, igra ključnu ulogu unutar ekosustava. Koristi se za plaćanje transakcija, staking i za upravljanje mrežom. Tokenomija je okrenuta razvoju, rastu i zajednici, a 10% tokena je izdvojeno kao likvidnost za listanje na decentraliziranim, ali i centraliziranim mjenjačnicama. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, ako mislite da bi mogao imati potencijal, Hyper tokene možete kupiti putem linka u opisu ovog videa i to koristeći Ether, BNB, te Tether i USDC na oba ova lanca. A i altovi, baš kao i BTC, uglavnom stagniraju čekajući srijedu. Onaj najveći, Ether, je ponovno zaronio ispod 4.500 dolara. U kontekstu Ethereuma treba spomenuti dvije prognoze, dva bankarska diva. Citigroup se tako pozabavio cijenom i za kraj godine vodeći alt vidi na svega 4.300 dolara. Citi je također istaknuo bikovski scenarij o 6.400 dolara, potaknut rastućom aktivnošću i širim prihvaćanjem aplikacija temeljenih na Ethereumu, te onaj medvjeđi scenarij od 2.200 dolara u slučaju makroekonomskih slabosti i pada tržišta dionica. Nije sjajno, no to je samo mišljenje te banke.
I Standard Chartered su s druge strane podigli svoju godišnju ciljnu cijenu Ethera s 4 na 7,5 tisuća dolara, navodeći kao razlog jači angažman industrije i rastući korporativni interes. Charteredov globalni voditelj istraživanja digitalne imovine, Jeff Kendrick, smatra i da tvrtke koje kupuju Ether imaju veće šanse za uspjeh od onih koje gomilaju BTC ili Sol. Istaknuo je tu Bitmain koji već drži preko 2,1 milijun komada u vrijednosti od 10,8 milijardi dolara, što predstavlja gotovo 5% ponude. Svaka promjena cijene Ethera od $100 sada mijenja vrijednost Bitmainove blagajne za više od 200 milijuna dolara, što naglašava opseg izloženosti, ali i razinu povjerenja u izvedbu vodećeg alta. XRP se drži iznad $3, čemu je pridonijela vijest da će njegov ETF biti pokrenut ovaj tjedan, nakon što je njegovo lansiranje bilo odgođeno onaj prošli. Izdavatelji su kompanije Rex i Osprey. Treba napomenuti da će ovaj ETF biti pokrenut u skladu sa zakonom 40, što znači da se nalazi pod većim regulatornim nadzorom od tradicionalnih spot ETF-ova, ali što istovremeno olakšava lansiranje. No taj će debi biti s jedne strane test tržišta i interesa, ali moguće i postaviti temelje da Komisija za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, odobri spot XRP ETF-ove već sljedeći mjesec. Trenutno postoji 11 prijava. BNB je na $925 nakon što je prije 2 dana postigao posljednji cjenovni rekord od $943. Sol mijenja ruke po $232 i novi je hit u korporativnom segmentu. Prema novim podacima, vrijednost korporativnih trezora Sola porasla je na preko 4 milijarde dolara kako tvrtke nastavljaju akumulirati tu kriptovalutu. Najveći vlasnik je Forward Industries koji drži više od 6,8 milijuna Sola, vrijednih otprilike 1,6 milijardi dolara. Forward Industries tako je krenuo sa svojom strategijom akumuliranja Sola nakon uspješnog prikupljanja sredstava prošli tjedan. A uskoro će se tom društvu priključiti i Helios Medical Technologies. Ta je kompanija najavila da planira pokretanje Solana riznice s inicijalnim financiranjem od $0,5 milijarde dolara, namijenjenih naravno za kupnju Sola. Doge je u ponedjeljak zaronio 10% usred šire rasprodaje tržišta na 26 centi po koliko se trguje i danas, i to nakon rasta iznad 30 centi prošli tjedan. Razlog tog prošlotjednog rasta ponovno su bili Rex i Osprey, odnosno pompa oko Doge ETF-a, čije je lansiranje također odgođeno i baš kao i XRP-ov trebao bi biti pokrenut 18. ovog mjeseca, odnosno u četvrtak. A top 10 ljestvicu kriptovaluta zatvara Tron of TRX sa cijenom od 34 centa. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!